šunku u kruhu kad možemo samo napraviti običnu kuhanu šunku i obično poseban kruh pa to onda lijepo zajedno poslužiti. E, zato što ćemo ovako napraviti 2-1. Fina šunka koja će se ispeći u kruhu, da će predivno sočan kruh, a sama šunkica će naravno biti fina sama po sebi. U ovom ćemo receptu morati prvo zamijesiti fino dizano tijesto koje ćemo morati odležati, odstajati, da se digne, zatim ćemo ga razvaljati. U njega ćemo zamotati već unaprijed prokuhanu šunkicu, lijepo sve zašuškati i zamotati, ispeći i dobiti jako finu šunku u kruhu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Mi za početak idemo umjestiti ovo dizano tijesto. Da bi nam dizano tijesto uspjelo, treba nam kvasac. A da bi se kvasac digao, treba nam toplo mlijeko. Znači, toplo mlijeko stavimo u njega su predviđenu količinu šećera i s obzirom da ovaj put za ovaj recept koristim svježi kvasac, kvasac lagano ovako razmrvimo u to toplo mlijeko i sada ga samo ovako lagano promučkamo, razmutimo da se on što više onako opusti u tom mlijeku i ostavimo da se polako digne i nadođe pa nekakvih 10 minuta. Vidit ćete da je došao taj trenutak da ga koristite dalje za tijesto, kad onako fino nabubri, kada se napravi skoro cijela ova posudica onako do vrha. Za ovo dizerno tijesto idemo sada dalje pomiješati suhe sastojke, znači brašno, nešto malo soli. To lagano ovako spojimo jednom žlicom ili pjenjačom da se ravnomjerno rasporedi. Dodat ćemo i ulje, točne sastojke, napisat ću vam dolje u opisu videa za ovaj recept. I naravno dodamo ovaj kvasac koji je jako lijepo odradio. Sada ću za početak sve izraditi kuhinskim strojem dok mi ne postane onako koliko toliko kompaktno tijesto, a onda ćemo nastaviti mjesiti na ovoj radnoj površini. Evo ga, tijesto koje se lagano ovako samo spojilo, idemo sada izraditi rukama na radnoj površini koju treba posipati sa brašnom kako se sve skupa naravno ne bi lijepilo za ovu radnu površinu. Tijesto je jako lijepo, znači ne lijepi se jako. Upravo zato ja volim tijesto izraditi ovako mikserom prije. Ako nemate ovako ovaj samostalni kuhinski stroj, možete ovo napraviti i mikserom ovim običnim ručnim sa onim spiralicama. Znači puno lakše je poslije raditi sa tijestom kada se ono spoji u toj početnoj fazi, kada imamo i te mokre sastojke i kada sve bude baš onako jako lijepljivo. Jer vidite i sami da je sada puno lakše raditi sa njim. Uglavnom, tijesto moramo rukama jako dobro izraditi. Znači, kao što nam je situacija sa svim dizanim tijestima, pogotovo sa kruhom ili sa nekakvim kiflicama ili klipićima, stvarno imam dosta recepata ovdje, za to slobodno si pogledajte neke od njih. Bitno je rukama ga izraditi kako bi se gluten što više razvio u njemu, jer će nam tako kruh puno bolje uspjeti i puno će se ljepše dići nakon pečenja. Evo ga. Tijesto je dovoljno dobro umješeno, znači postalo je potpuno glatko. Sad mi se u ovom trenutku čak i bez brašna ne lijepi za radnu površinu i to je sasvim dovoljan znak da smo dovoljno umjesili naše tijesto, da je fino, mekano i podatno. Moramo mu sada dati vremena da se lijepo digne, da ovaj kvasac u njemu odradi i naravno gluten koji smo razvili sa ovim miješanjem. Pripremite si jednu posudu u kojoj će se tijesto dizati. Ja obavezno posudu naoljim sa malo ulja jer prilikom dizanja se opusti tijesto, se voli zalijepiti za stranice, a kad se naolji onda se ne zalijepi. Znači, tijesto stavimo unutra, poklopimo ga, to može biti poklopac, može biti čisti kuhinski ubrus ili možda ona prozirna folija, bitno samo da tijesto unutra nema zraka i će se tako puno brže dići i mora biti na toplome. Znači, ako imate toplu kuhinju, slobodno može biti na sobnoj temperaturi, puno će se brže dići. Ako ga recimo stavite u pećnicu koju ste prije zagrijali na nekakvih 50 stupnjeva i ugasite je naravno i onda lijepo evo tijesto stavimo u pećnicu i puno brže će se dići. Uglavnom mora se dizati najmanje pola sata. Naše tijesto se jako lijepo diglo, znači puna ova posuda ga je i to smo i htjeli postići. Sada ga jednostavno izručimo na radnu površinu koja opet mora biti posipana sa brašnom. Brašnom posipamo tijesto i od gore. Neću ga ovaj put premješavati ponovo, znači postoje neki recepti za kruh koji se mora dva put premjestiti pa dva puta dizati. Ovo nije takav recept, malo ćemo ubrzati proces, s obzirom da je tijesto fino, mekano, podatno, lijepo će se dići i bez onog duplog dizanja. I nećemo ga jako onako ugnjaviti, nećemo ga prejako rastanjiti. Znači, brašna od gore, brašna od dolje
i lagano na dlanovima malo ovako staviti u nekakav pravokutni oblik. I sada sa valjkom za tijesto ravnomjerno razvaljati ovo naše tijesto pa na nekakvu debljinu od 1,5 cm do 2 cm. Znači nećemo ga razvaljati prejako. I u biti razvaljavamo ga na veličinu naše šunke. Konačno smo došli i do šunke. Šunka koju ćemo zamotati mora biti prethodno prokuhana. Znači ja sam svoju šunkicu prokuhala i ohladila. Znači hladnu šunku stavljamo i motamo u tijesto. Šunku ćemo sada prije nego što je stavimo na tijesto premazati sa jednim umućenim žumanjcem. A to radimo iz razloga kako bi nam se šunka lijepo zalijepila za tijesto i kako se nakon pečenja ne bi odvajala. Jer prilično je teško izrezati tu šunku u kruhu onako na lijepe šnite ako se šunka odvaja od tijesta. A kada je premažemo sa jajem, to se neće dogoditi. Inače, postoje različiti recepti za šunku u kruhu, znači tradicionalno se ovo u nekim krajevima Hrvatske priprema naravno za Uskrs. Pa ćete tako naići na recepte u kojima se šunka ne mora skuhati unaprijed, nego se peče zajedno sa tijestom. Moguće je i to. Ali u tom slučaju morate imati na umu da šunke, ove koje se su lagano samo prosušene, prodipljene, znači moraju se dobro termički obraditi. Ako vi stavite u svoje tijesto, u svoju šunku, u kruhu, nekuhanu šunku, onda će se morati puno duže peći. I naravno da će vam trebati puno više vremena, postoji mogućnost da onako malo nagori od gore, što ne bi bilo okej, i naravno da ćete potrošiti više struje. Znači svakako je prokuhati prije, pa onda s njom kuhanom ići unutra. Okej, šunka nam je spremna, tijesto nam je spremno. Ovako sada šunku koju smo premazali sa žumanjcem, stavljamo je na sredinu tijesta i odmah sada u ovom trenutku zamotamo je sa svih strana. Znači lijepo. I s rukama lagano pritisnemo tijesto na šunku kako bi se zalijepilo. Isto tako sa ove strane. I isto tako sa rubnih dijelova. I evo ga, naša šunkica je zapakirana. Odmah u ovom trenutku prebacit ćemo je na ovu stranu, tako da ovaj spoj koji smo napravili bude od ispod, kako se naravno prilikom pečenja ne bi otvorilo. Šunka nam je sada spremna za pečenje. Treba nam kalup u kojem ćemo peći. Znači ja uvijek šunku u kruhu pečem u ovakvu kalupu koji mi je dosta je malo, vidite i sami da je to ta nekakva glinena posuda koju inače radim složence. Ali za ovaj recept mi je idealna zato što je kalup dovoljno mali da se ovo tijesto i ova šunka ne raširi previše. Kada bismo šunku u kruhu pekli u onom velikom recimo limu od pečnice, onda bi vam se sve ovo tijesto onako razišlo jako. I onda biste u konačnici dobili šunku, u biti tijesto koje se onako razlije sa strane, a šunka ostane u sredini i prije svega ne izgleda mi vizualno lijepo i taj kruh nije tako ukusan kao ovaj kruh koji se nalazi sa svih strana šunke. To je to. Šunkicu sad još samo moramo prije pečenja izbockati sa nečim, a to nešto bi mogla biti čačkalica. Znači sa jednom čačkalicom izbockamo ovako po cijeloj površini, tako da ipak ima malo zraka da ova masnoća od šunke koju će ona pustiti može izaći iz ovog našeg kruha. I to je to, šunkica nam je sada spremna za pečenje. S obzirom da ovo stvarno onako dosta tijesta ovdje ima, znači u biti ovo će biti jedan onako fini konkretni kruh, ona će se i peći malo duže. Znači prvo ćemo je peći na 180 stupnjeva, ovako otvoreno, pa jedno 30 minuta. Nakon toga ćemo je izvaditi, prekriti sa aluminijskom folijom i nastaviti peći još dodatnih 30 minuta. Znači to je jedini način da se šunka onako lijepo unutra termički obradi i da kruh fino onako dobije koricu. Nakon toga ćemo još malo samo kratko otkriti kako bi se korica onako do kraja zapetla. I to je to, vidit ćete kako izgleda nakon pečenja. Naša šunkica je na pola gotova, znači pekla se je pola sata na 180 i jao koliko se je digla. Ne, mislim predivno je što se ona ovako digla, znači da je tijesto jako dobro umješeno. Ali skoro mi je pobjegla iz ove posude. Nema veze, bit će dovoljno šunke za sve nas doma i dovoljno kruha uz nju. Idem sad brzo zamotati sa alufolijom i nastaviti peći dalje kako mi ne bi previše izgorila. Zaboravila sam vam reći prije nego što sam je stavila na pečenje, treba se premazati sa onim umučenim jajetom svuda okolo. Sjetila sam se naknadno pa sam išla, znači svakako premažite sa umučenim jajetom prije pečenja jer će onda imati ovako ljepšu zlačanu koricu.
ću ih jedno zamotati. Ali, uspjela sam. Evo ga. Šunkice je spremno za dalje pečenje, znači ista temperatura, 180 stupnjeva, još dodatnih 35 do 40 minuta. Onda ću otklopiti pa ćemo vidjeti u kakvom je stanju. A ako budem procijenila da mi nije dovoljno onako smečkasta zlačena, onda ću samo još maknuti tu foliju i nastaviti je peći još nekih 10 minuta dok ne dobije baš onako finu hrskavu koricu. Evo ga, naša šunkica u kruhu je gotova, znači savršeno se ispekla, čujete kako fino krcka. Sada dok je ovo još sve ovako vruće, nećemo je rezati, znači ona se mora ohladiti, mora se prohladiti. Ako ste baš nestrpljivi pa ne možete dočekati da se ohladi potpuno, a onda je vi održite, ali mora se ohladiti, puno će se ljepše rezati. A da bi se, da se hladi, da se ne bi ova korica na njoj drevi popucala, zamotat ćemo je izhladiti u jednoj kuhinskoj krpi. Opa, evo ga, i od dolje je lijepo pečeno. Znači jedna krpica, zamotati lijepo sa svih strana. O, treba će nam još jedna krpa za svaki slučaj. Najte njoj bude fino, udobno i toplo, pa makar i tri krpe potrošili, nema veze. Zaslužila je ova šunka, gledajte, potrudili smo se oko nje. Trebalo je to umjesiti pa zamotati pa ispeći, nemojte sad uprskati kraj, stvar na kraju. Neka ona ovako bude lijepo ušuškana, neka se dobro ohladi, pa onda ćemo je rezati i poslužiti. Da vidimo kako je ispala ova naša šunkica u kruhu, ali iznutra. Još se nije potpuno ohladila, ovo radim samo zbog vas, kako biste vidjeli da šunka u kruhu izgleda iznutra upravo onako kako sam i rekla, lijepo priljubljena uz tijesto. Evo vidite i sami da nema nigdje nikakvih praznina, znači nije se odlijepila. Da je nismo premazali sa onim žumacem, sa cijelim jajetom prije nego što smo je zamotavali, onda bi se tijesto onako nadiglo oko nje i ne biste ovako lijepo mogli narezati. A to priznat ćete nije baš lijepo kad vam se dogodi, kada onako hoćete fino to poslužiti za svečani blagdanski stol. Njama, prefino miriši, a upravo zbog ove šunkice koja se pekla zajedno sa ovim sirovim tijestom u startu, tijesto je postalo baš onako fino, mirisno i sočno. Nisam ga još probala, sad sam prerezala, ali toliko fino miriši da znam da je odlično, jedno čekam probati. Ja se nadam, ljudi dragi, da ćete probati napraviti svoju šunku u kruhu već ovog Uskrsa. Tradicionalno se poslužuje naravno uz kuhana jaja, uz mladi luk, umak od hrena. Dajte mašti na volju, poslužite ovog Uskrsa baš ono što vi i vaša obitelj najviše volite. Sretan vam Uskrs svima, budite uz recipeci neki sljedeći put, vidimo se.